One day a plain village woman, driven by love for her lord, recklessly poured out a valuable essence, disregarding the scorn. And once it was broken and spilled out, a fragrance filled all the room, like a prisoner released from his shackles, like a spirit set free from the tomb. Just for love of you, Jesus, my most precious treasure, lavished on and used up for thee. Lord, you were God's precious treasure. He's loved and his own perfect son. Sent here to show me the love of the Father. Just for love it was done. And though you were perfect and holy, you gave up yourself willingly. Spared no expense for my pardon. You were used up and wasted for me. Broken and spilled out, just for love of me, God's most precious treasure, lavished on me. Broken and spilled out, and poured at my feet. And used up for me. In sweet abandon, Lord, you were spilled out and used up for me. Thank you.
Prije nego što otpočnemo s proučavanjem ove važne teme, htio bih da pognemo glave i zahvalimo Bogu. Oče nebeski, mi večeras možemo vidjeti Tvoju ljubav, Tvoju pravednost i Tvoju milost u ovom predmetu koji su mnogi krivo razumili. Ti razjasni svaku zbrku u našim umovima i pomozi nam da jasno vidimo Isusa Krista. Ovo te molimo u Isusovo ime. Amen. Naziv večerašnjeg predmeta jest: Hoće li dobri Bog vječno mučiti griješnike u paklu? Jeste li se ikad zapitali zašto bi Bog, pun ljubavi, u paklu mučio griješnike milijunima i milijunima godina? Predmet pakla zbunjivao je ljude tijekom mnogih stoljeća. Mnogi mladi ljudi koji su stekli stereotipnu predodžbu o Bogu i stereotipnu predodžbu o paklu, u kojem će Bog milijunima godina mučiti griješnike, okrenuli su se od Biblije i kršćanstva. Mnogi mislioci i intelektualci napustili su kršćanstvo zbog takvog načina prikazivanja Boga. Vjerojatno je predmet vječnog gorućeg pakla otjerao više ljudi u ateizam od bilo kojeg drugoga. Ti ljudi kažu ovako: ja ne želim služiti Bogu koji će milijunima i bilijunima godina u paklu mučiti milijune ljudi. Takav Bog zasigurno niti ne postoji. Zaista, pretpostavljamo da smo u nebu već milijun godina. Zajedno letimo svemirom u jedan udaljeni dio. Odjednom osjetim neki miris. Miris dima. Tada vas pitam, što je to? A vi mi odgovarate, o, pa to je miris pakla. Nebeski vjetar tjera taj miris prema nama. To je zadah pakla. Onda pitam ponovno, čekajte malo, kakvi su to krici? Odgovori mi, ti krici dolaze s mjesta na kojem Bog muči ljude. Oni su tu već milijunima godina i ostaće još milijune godina. Je li takav Bog kojem mi služimo? Ovakva kazna ne bi okončala patnje za što bi Bog vječno mučio ljude. Kakva je prava istina o paklu? Srednjovjekovna crkva bila je vrlo zbunjena u pogledu ovog predmeta. To možemo vidjeti u umjetnosti gdje su prikazani ljudi bačeni u pakao. Slažete li se s izjavom doktora Samuela Hopkinsa, koji, govoreći o paklenim mukama, kaže da će za pravednike koji će promatrati one u paklenom ognju taj prizor biti središnja zabava? Kad govori o njihovom mučenju, on kaže da će biti blagoslov za one koji budu promatrali. Ovaj izraz božanskog karaktera i slave bit će ugodan spašenima i zabavan, kako kaže dr. Hopkins, ti ljudi koji budu vrištali i mučili se, oni će biti sretni koji će ih promatrati, bit će to najveće zadovoljstvo za one koji ljube Boga. I ako bi se to vječno mučenje prekinulo, vatre ugasilo, u velikoj mjeri to bi bio kraj sreći i uživanju blagoslovljenih. Dakle, on kaže da bi nestankom pakla prestala i radost u srcima onih koji su na nebu. Dame i gospodo, moram reći da se uopće ne slažem s doktorom Hopkinsom. Ne možemo biti radosni na nebu gledajući one koji se vječno muče u paklu. Nebeska radost zasniva se na vječnom životu s Isusom. Znam da ovo ružno zvuči, ali kad biste vi bili Sotona, kakvu biste sliku o Bogu najradije željeli ostaviti? Sigurno biste htjeli Boga predstaviti na tako neobičan način da mu nitko ne bi htio služiti. Sotona iskrivljava pravu istinu o Bogu. Jedan propovjednik rekao je sljedeće:
Pakao je toliko vruć da vatra s najvišom temperaturom, što je čovjek ikad izmjerio, usporedbi s njim djeluje poput leda. Dame i gospodo, Sotona želi iskriviti sliku o Bogu. Želi da mi pomislimo kako je Bog osvetoljubiv i pun gnjeva. Mnogi su propovjednici zbunjeni predmetom pakla. Oni su jednostavno preuzeli srednjevjekovnu nebiblijsku doktrinu i unijeli je u kršćansku crkvu. Biblija u 2. Petrovoj 3.9 piše: Bog neće da se itko izgubi, nego da svi pristupe obraćenju. Bogu nije drago vidjeti izgubljene ljude. Njemu nije drago kad mu netko okreće leđa. Bog ne uživa u uništavanju zlih. On ne uživa u paklenoj vatri koja će gorjeti milijunima godina. Bog kojemu mi služimo želi da ljudi budu spašeni. On za nama poseže ljubavlju, milošću i sućuti. Vi ne morate biti izgubljeni. Možete vječno živjeti s Bogom. Ali zašto bi Bog uopće uništio grešnike? Bog koji toliko ljubi, koji je toliko strpljiv, pun samilosti, da će prijeći preko svakog grijeha i oprostiti nepokajanim grešnicima. Vratimo se u biblijsku knjigu Postanka. Tu možemo vidjeti da je Bog sve stvorio savršeno. On nikad nije htio uništiti zemlju. Nije zbog grijeha želio uništiti zemlju, niti čovjeka. Zapravo, Biblija govori o konačnom uništenju, ne o nekom nebiblijskom paklu u kojem govore mnogi propovjednici, nego o konačnom uništenju. Biblija kaže da će to uništenje biti čudno djelo Božje. To čitamo u Izaije 28.21. Zašto Izaija to naziva čudnim djelom Božjim? On to uništenje naziva tako zbog toga što Bog ljubi, želi spasiti, a ne uništiti. Zbog toga je čudno za Boga da koji voli uništava grešnike. Ali kako će se to uništenje dogoditi? Što kaže Biblija? Pođimo ponovno u knjigu Postanka. Tamo spoznajemo da je Bog stvorio savršen svijet u kojem nije bilo bolesti ni patnje, nije bilo ni tuge ni smrti. Ali dogodilo se da su se Adam i Eva nakon pada u grijeh odvojili od Boga, a time i od izvora života. U poslanici Rimljanima 6.23 piše: plaća za grijeh je smrt. Dakle, svojim odvajanjem od Boga, Adam i Eva uronili su ovaj svijet u grijeh. Naš planet je pobunjen protiv Boga. Grijeh je zarazio naš planet. Isus je tijekom boravka među ljudima osjetio tu zarazu. On je na zemlji živio savršenim životom, kakvim su Adam i Eva trebali živjeti, i on je umro na križu. Kad je Isus umro na križu, bio je odvojen od svoga oca. Na njemu je počivala kazna za grijeh. On je umro smrću kakvom smo mi trebali umreti. Mi smo trebali nositi kaznu za svoje grijehe, a Biblija kaže da je Isus došao otkupiti ovaj izgubljeni svijet i da će jednog dana ponovno doći i obnoviti nebo i zemlju. On će ponovno stvoriti Edenski vrt. Biblija nam govori o izgubljenom Edenu i o Edenu obnovljenom kroz Isusovu smrt na križu. Biblija nam govori o novom nebu i novoj zemlji. Grijeh je poput raka. Nakon što su Adam i Eva sagriješili, grijeh je poput raka prešao na njihovo potomstvo, na njihovu djecu, unuke, praunuke. Grijeh je smrtonosan. Grijeh je zločudan. Kad ga Bog ne bi u potpunosti istrijebio iz svemira, grijeh bi potpuno uništio naš planet. Zbog toga je Bog
smislio plan kako će kroz Krista riješiti problem grijeha. Mi smo otkupljeni i spašeni kroz Krista. Ako ga prihvatimo, zauvijek smo osigurani kroz njegovu ljubav. Ali ako odbacimo Božju ljubav i križ, ako odbacimo otkupljenje, bit ćemo zajedno sa svima ostalim rakom grijeha prilikom Kristova dolaska istrebljeni svemira. Grijeh je lako zapaljiv materijal. Božja sveta nazočnost uništava griješnike. Biblija nas ne uči da pakao traje milijunima i milijunima godina. Biblija nas ne uči da je pakao neko vruće mjesto u središtu zemlje u kojem ljudi gore. Biblija nas uči da će grijeh biti uništen na kraju vremena prije nego što Bog načini sve novo. Nikad nisam mogao razumjeti da Bog koji ljubi zapravo milijunima godina muči ljude koji urliču od strašnih bolova. Ali mogao sam razumjeti Boga punog ljubavi, Boga koji čini sve kako bi spasio svakog čovjeka, ali će ipak na kraju biti prisiljen uništiti grijeh i grešnike. Činjenica je da Bog još nije uništio grijeh i grešnike, zbog toga i dalje postoje rat, pohlepa i patnja, no Bog će jednoga dana obnoviti ovaj svijet, On će stvoriti sve novo. Tada više neće biti grijeha, patnje, ni boli. Biblija nam vrlo jasno kaže u Mateju 25.41, u stvari u tom tekstu, čitajte zajedno sa mnom, Matej 25.41 stoji, tada će reći onima s lijeve strane, idite od mene prokleti u oganj vječni što je pripravljen đavolu i anđelima njegovim. Kome je namijenjen pakao? Satan i njegovim anđelima i onima koji se ponašaju kao đavoli. Znači, onima koji odbacuju Božu ljubav i vlast. Vi sad kažete, ali ovdje piše vječni oganj. Strpite se, doći ćemo i do toga. Želim naglasiti sljedeće. Božja ljubav želi spasiti svakog čovjeka, no oni koji ga odbijaju, na kraju vremena bit će uništeni. Oni će biti bačeni u pakleni oganj. Ali da razjasnimo, što je zapravo pakao? Je li pakao neko vruće mjesto u središtu zemlje? Istina je mnogo jasnija od mašte. Biblija je vrlo jasna u pogledu pakla. Sjećate li se one prilike kad su učenici pitali Isusa što će se dogoditi na kraju? A Isus im je tada ispričao priču o sijaču. Pričao je o sijaču koji je sijao dobro sjeme, ali nakon nekog vremena izrastao je ljulj. Ljulj predstavlja zlo, grijeh, pobunu. Isus je ispričao onda učenicima što će se dogoditi sa grijehom. Matej 13.40. Kao što se ljulj skuplja i baca u oganj, tako će, čitajte sada sa mnom ostatak, biti i kada? Na svršetku svijeta. Dakle, kad će griješnici biti uništeni? Biće to na kraju, prilikom Kristovog drugog dolaska. Prema tome, pakao nije nešto što gori negdje, nego će uništenje bezbožnika doći na kraju, kad će Isus Krist ponovno doći. Tada će griješnici i grijeh biti uništeni. Bog će tada stvoriti novu zemlju. U 2. Petrovoj poslanici 2.9 Biblija kaže, Bog će bezbožnike sačuvati za dan suda da ih kazni. Drugim riječima, što su oni? Oni su čuvani. Tada, na dan suda, bit će kažnjeni. Neće biti sada kažnjeni. Nepravedni nisu sada kažnjavani. Biblija jasno piše da će Bog bezbožnike sačuvati za dan suda, da ih onda kazni. Nakon smrti osoba spava.
Odmara se do uskrsnuća. Sjećaš li se da Biblija govori dva uskrsnuća, o uskrsnuću na život i uskrsnuću na smrt? Biblija kaže da će griješnici primiti svoju plaću na kraju tisućugodišnjice. To smo već proučavali. Biblija jasno kaže da plata za djela neće biti podijeljena nakon smrti. U Mateju 16.27 piše: Sin čovječi ima doći u slavi oca svog u pratnji anđela, te će se tada platiti svakomu prema djelima njegovim. Dakle, Bog će svakome podijeliti njegovu plaću nakon Kristovog drugog dolaska, a ne nakon smrti. Kad umremo, naša je sudbina zapečaćena. Ili smo vječno spašeni ili vječno izgubljeni. Tad idemo u grob gdje počivamo do uskrsnuća prvog ili drugog. Čitajmo što piše u Bibliji: jer će sam Gospodin sa zapovjedničkim zovom, s glasom arkanđela i sa zvukom trube Božje sići s neba i najprije će uskrsnuti mrtvi u Kristu. Kada će to biti? Zatim ćemo mi živi, mi preostali, biti s njima odneseni u zrak, na oblacima u susret s Gospodinom. I tako ćemo zauvijek biti s Gospodinom. 1. Solunjanima, 4. poglavlje, 16-17. Dakle, Biblija uči da će prilikom drugog Kristovog dolaska prvo uskrsnuti mrtvi u Kristu. To je prvo uskrsnuće. Oni koji su umrli u Kristu bit će zajedno s onima koji će živjeti u ono vrijeme uzneseni u susret Kristu. Tad ćemo s njim kraljevati tisuću godina. Nakon svršetka tih tisuću godina, sveti grad će se spustiti na zemlju. To smo proučavali prije nekoliko večeri. Dakle, Bog će uskrsnuti zle u uskrsnuću na propast. A Biblija piše: ne čudite se tome, dolazi naime čas kad će svi koji počivaju u grobovima čuti njegov glas i izići iz njih, koji su učinili dobro na uskrsnuće na život, koji su učinili zlo na uskrsnuće na propast. Dakle, nakon tisuću godina. Znači, Biblija govori o dva uskrsnuća. Uskrsnuće na život događa se na početku razdoblja od tisuću godina. Zli mrtvi ne uskršavaju sve do kraja tog razdoblja. Koliko je to uništenje griješnika potpuno? U Bibliji, u Mateju 25.46 piše: ovi će otići u muku vječnu, a pravednici u život vječni. Netko će reći: to je to, pastore, ovaj me tek zbunjuje. Tu piše da će otići u vječnu muku. Ne znači li to da će ih Bog vječno mučiti? Ovdje piše da će oni otići u vječnu muku, a ne u vječno mučenje. Vječna muka je kazna koja je jednom određena i provedena. Kad bi bilo vječno uništavanje, to bi bilo sasvim nešto drugo. To je kazna čiji je učinak vječan. Oni su uništeni jedan put zauvijek, tako da Bog to više nikad ne mora učiniti. Ne kaže da je kazna vječna, mučenje vječno. Radi se o učinku koji je vječan. Nikad se više to ne mora ponoviti. Oni su potpuno uništeni. Netko će pitati: a što je sa svim onim mjestima gdje Biblija govori o vječnom ognju? Jedne večeri govorio sam o Sodomu i Gomori. Jesu li to sestre blizanke? Ne, to su dva grada. Ti gradovi upustili su se u nemoral. To su bili pokvareni gradovi, pobunjeni gradovi, gradovi koji su okrenuli leđa Bogu. Odali su se nemoralu i homoseksualnosti. Oni su zapravo primjer osvete koja će doći u vječnom vatri.
Uništeni su kao predslika onih koji će na kraju biti uništeni. Što Biblija kaže, kakvim su oni ognjem bili uništeni? Vječnim ognjem. Sodoma i Gomora leže danas potpuno razrušeni. Da li bi oni još uvijek gorili? Dakle, Bibliji vječna vatra nije ona koja vječno gori. Bog je u jednom trenutku ognjem uništio Sodomu i Gomoru. Znate što se tad dogodilo? Anđeli su pomogli Lotu i njegove obitelji da pobjegnu iz tog grada, rekavši im da se pritom ne osvrću. No, Lotova žena ipak se osvrnula i njezino srce bilo vezano u Sodomu. I u tom je trenutku izgubila život. Prijatelji, nemojte se osvrtati unazad nakon što ste Kristu predali svoj život. Bog vas može izvući iz zamke ovisnosti o alkoholu i drogama. Bog vas može spasiti od vašeg nemoralnog života. On vas nakon ovih predavanja može uvesti u svu istinu, tako da osjetite mir i sigurnost. Prijatelji, nakon što Bog to sve učini u vašim životima, nemojte se osvrtati unazad. U Bibliji piše da je vatra sišla s neba i progutala Sodomu i Gomoru. U 2. Petrovoj 2.6 piše da je Bog osudio na propast gradove Sodomu i Gomoru, pretvorio ih u pepeo, postavio za primjer budućim bezbožnicima. Biblija kaže da je naš Bog ogenj koji proždire. Bog je vječan. Sjaj njegove plamene ljubavi proždire grijeh i zlo. Vječna vatra u Bibliji dolazi od Boga koji je vječan. Božja prisutnost proždire grijeh, zauvijek uništava grijeh i pretvara ga u pepeo. Tako su prisutnosti Božjeg ognja Sodoma i Gomora pretvoreni u pepeo. Oni su primjer svima onima koji žive bezbožno. Vidite, Sodoma i Gomora, ta dva pokvarena grada, primjer su našem pokvarenom društvu, društvu koje se okrenulo od Boga i odbacilo njegovu ljubav. Naše društvo je u stanju otvorene pobune protiv Boga. Jednog dana s neba će se spustiti vatra kojom će biti uništeni svi oni koji odbijaju Božju milost i ljubav. Bog će jednog dana vječnim ognjem čitav svemir očistiti od grijeha. Vječni oganj će pretvoriti u pepeo sve ono što je zlo. Nakon toga više neće biti potrebno nikakvo uništenje. Biblija to jasno opisuje. Ona govori o vječnom ognju koji proždire i koji ljudska bića ne mogu ugasiti. Bog će taj posao dovršiti do kraja. Netko mi je jednom rekao, Mark, ti ne vjeruješ u pakao. Ja sam odgovorio, čekaj malo. Kao prvo, ja ne vjerujem u isti pakao u koji ti vjeruješ. Ne vjerujem da će Bog milijunima mučiti ljude i da ćemo mi čitavu vječnost moći mirisati njihovo goruće meso. Problem leži u ovome, pakao u koji ja vjerujem toplije nego pakao u koji ti vjeruješ. A onda me on pitao, što misliš time? Rekao sam, Biblija govori o paklu u kojem je posao obavljen do kraja. Taj pakao uništava i grijeh i grešnike do kraja. Tada Bog stvara novi svijet. Ali pakao u koji ti vjeruješ nije dovoljno vruć, tako da se samo muče ljudi godinama. Biblija je vrlo jasna u pogledu ove teme. Ja želim živjeti onako kako to Biblija kaže, s tim više što se približava dan povratka našeg gospodina. To je budućnost. Danas nema nikakvog pakla u središtu zemlje. U Malahiji 4.1, evo, dolazi dan poput peći užaren, oholi zlikovci bit će kao strnjika, dan koji se bliži spalit će ih. Spalit će ih. Govori gospodin nad vojskama da im neće ostati ni korijena ni grančice. Što piše? Hoće li biti ikakva traga grijehu? Ne. Hoće li biti ikakva traga grijehu? Ne. Griješnici će biti uništeni i spaljeni. Biblija to kaže vrlo jasno.
oni će biti spaljeni, tako da će od njih ostati samo pepeo. I gazit ćete stoju u Malahiji, bezbožnik kao prah pod nogama, u dan koji spremam, govori Jahve nad vojskama. Biblijski tekstovi, jedan za drugim, govore da će grešnici biti pretvoreni u pepeo. U 37. psalmu piše, a bezbožnici će propasti, dušmani Jahveni povenuće ko ures livada, poput dima će rasplinuti. Zatim, u Obadiji, u 16. retku piše, i bit će kao da ih nigda bilo nije. Što kaže Biblija? Nigda nije bilo. Neće u svemiru više biti jada. Ni bolesti. Bog im dao priliku da žive. On ih je sve stvorio i dao im um da misli i rasuđuje. On je poslao Isusa da umre za njih. On ih je privlačio svojom ljubavlju. On ih je mamio, njegovao, kao što se njeguje cvijeće. Ali oni su mu okrenuli leđa. Bili su prezaposleni da bi prihvatili njegovu naklonost. Bili su previše svjetovno i materialistički nastrojeni. Okrenuli su se od njega. Njihova srca pobunila su se protiv njega. Sad on želi čisti svemir u kojem neće biti grijeha, požude i pobune. On ih je želio spasiti, ali oni su se okrenuli od njega. Oni će na kraju zbog toga biti uništeni. Biće zauvijek uništeni, kao da nikad nisu niti postojali. Kao da nisu postojali. Netko mi je jednom rekao, Mark, ti prilično žestoko govoriš na ovim predavanjima. Odgovorio sam. Ja sam svjestan da su to pitanja o kojima ovisi život i smrt. To nije neka igra, to je pitanje vječnog života i smrti. Isus je rekao, ja te želim spasiti, ne želim da propadneš. Ako niste prihvatili Isusa, i ako se još uvijek čvrsto držite nekog grijeha, ako u svom srcu gajite pobunu protiv Boga, zašto sad u srcu ne biste rekli, Bože, želim ti vječno služiti. On želi da vi vječno živite. Biblija kaže, da, vječno. Možda ćete reći, a što je s vječnošću? Čuo sam da je pakao vječan. U Bibliji postoji tekst koji govori o tome. Pastore, ovaj tekst kaže da će oni vječno goriti u paklu. Hajde, da pročitamo ono što piše, a ne ono što vi mislite da piše. Da vidimo što Biblija kaže o tome. Što kaže o tome za uvijek? U Otkrivenju 14.11 i dim se njihovih muka diže u vijeke vjekova. E, tu je, kazat ćete. Nije pitanje tu što vi mislite da piše, nego što Biblija doista piše. No, šta znači u vijeke vjekova? Mislite li da to trebamo potražiti u rječniku ili u Bibliji? Znači da ste spavali dok sam pričao. Koliko vas mislite da odgovor trebamo potražiti u Bibliji? Svi vi? Dobro. Zapitajmo onda Bibliju da nam objasni značenje izraza u vijeke vjekova. U knjizi Izlaska 21.6 kaže nek mu robuje do vijeka. Ovdje govori o robu koji želi ostati u svog gospodara. Zar mislite da će biti robovi u vječnosti? Ne. U Starom zavjetu Mojsije govori o sluzi koji služi svom gospodaru čitavog svog života. Nakon svoje smrti, naravno, sluga više nije obvezan služiti svom gospodaru. Znači, za uvijek u ovom slučaju znači dokle god si živ. U Samuelovoj knjizi stoji za Samuela da je on trebao ostati pred Jahvom za uvijek. Zar je Samuel trebao za uvijek biti u hramu i spremati za svećeničku službu? Što piše malo dalje u 28. retku? Zato i ja njega ustupam Jahvi za sve dane njegova života.
za sve dane njegova života. Znači, izraz zauvijek u Bibliji jednostavno znači vremensko razdoblje o kojem osoba treba živjeti u određenoj situaciji. Dobar primjer za ovu tvrdnju nalazimo u knjizi proroka Jone 2.6. Voda me do grla okružiše, bezdan me okoli, trave mi glavu omotaše, siđo do korijena planina. Nada mnom se zatvoriše zauvijek zasuni zemljini. Ali u drugom poglavlju kaže, tri dana i tri noći ostade Jona u ribljoj utrobi. Je li moguće da su tri dana i tri noći zapravo vječnost? Samo ako ste zbunjeni. U Bibliji jasno piše, ono što Biblija misli reći da kaže zauvijek je sljedeće. Doslovni prijevod originalne riječi upotrebljen u Bibliji do kraja tog vremena. U grčkom jeziku ta riječ isto kaže do kraja tog vremena. Znači, Ana je darovala svoga sina Bogu sve dok on nije umro. Da, dakle, dokle god je živio, sluga je trebao služiti svom gospodaru sve do svoje smrti. Znači, zli ljudi su uništeni, oni su spaljeni. Taj proces traje dokle god oni mogu opstati u njemu. Nakon toga, zauvijek nestaju. Biblija uči da će zli ljudi gorjeti u plamenu do njihovog potpunog uništenja. Ili tako dugo dok žive. Izraz u vijeke vjekova je biblijski izraz koji zapravo kaže do kraja tog vremena. Taj izraz ne mora označavati beskonačno, beskreno vremensko razdoblje. Sjećate li se starozavjetnog proročanstva o uništenju Jeruzalema? U Jeremiji 17.27 stoji, ali ako ne pazite na subote, zapalit ću vatru u vašim vratima. Kao što vidite, neposlušnost Bogu je vrlo ozbiljna stvar. Židovi su se okrenuli od Boga, bili su neposlušni, kršili su subotu. A Biblija kaže ovako, Bog će potpaliti plamen na vratima Jeruzalemskim i plamen će proždriti dvore Jeruzalemske i neće se ugasiti. Znači, plamen koji će proždriti Jeruzalem biće neugasiv. Gori li danas Jeruzalem tim plamenom? Ne. Rimski vojskovođa Tit 70. godine poslije Krista uništio Jeruzalem. Neugasiva vatra je ona vatra koja uništava u potpunosti, tako da ne ostaje ništa što bi moglo gorjeti. Izraz zauvijek znači dokle god gori, tako da se kazna više ne mora ponavljati. Biblija je vrlo jasna ako joj dopustimo da nam objašnjava. Ali ako pitamo razne teologe da nam objasne, sigurno ćemo biti zbunjeni. Netko me pitao, mogu li i duša i tijelo biti uništeni u paklu? Na to pitanje odgovorit će nam sam Isus u Evanđelju po Mateju 10.28. Ne bojte se onih koji ubijaju tijelo, a duše ne mogu ubiti. Bojte se radije onoga koji može i dušu i tijelo uništiti u paklu. Mogu li vaša duša i tijelo na kraju, onda kad Bog uništi sav grijeh, biti uništeni zauvijek? Može li? Biblija kaže da Bog može u paklu uništiti i dušu i tijelo. Drugim riječima, grijeh je potpuno uništen. Neće biti ni traga grijehu. U Bibliji, u Ezekijelu 18.4 piše, onaj koji zgriješi, taj će i umrijeti. Dakle, grijeh će biti uništen. Dobri će Bog očistiti sav svemir. Znate li da mnogi teolozi dolaze danas do zaključka da je nauk o paklu zapravo poganskog podrijetla? I ta ideja o besmrtnoj duši također? Jeste li čitali onaj članak u časopisu United States News and World Report? Tu je nedavno objavljen članak doktora Heisa, citiram. Tradicionalno vjerovanje u vječnu kaznu povezano je s pogrešnim vjerovanjem u urođenu besmrtnost duše. Takvo je vjerovanje zasnovano na Platonovom naučavanju, a ne na Bibliji. Besmrtnost u koju kršćani vjeruju nije urođena, nego dar od Boga.
Drugim riječima, Platon je naučavao besmrtnost duše. Mnoge su poganske doktrine na takav način ušle u kršćanstvo. Obožavanje nedelje, kršćenje novorođenčadi škropljenjem, besmrtnost duše, ideje o vječnom paklu. Vidite, sve te ideje potiču iz poganstva. Zbog toga nas Bog poziva da se okrenemo Bibliji. U Bibliji, u knjizi Propovjednika 9.5, čitajte sa mnom, živi barem znaju da će umrijeti, a mrtvi ne znaju ništa. Budući da ništa ne znaju, onda ne gore u paklu, jer smrt je samo san koje traje sve do slavnog Kristovog dolaska. Neko će reći, ali pastore, što je s pripovedom o bogatašu i Lazaru? Nije njom bogataš otišao u pakao, a Lazar u raj? Bogataš u paklu, a Lazar u raju. Da se podsjetimo na tu prisodobu. To je bila inače peta u nizu. Radi se o vrlo popularnoj židovskoj narodnoj priči. Ta prispodoba zapravo je bila dio židovskog folklora. Tako da ju je Isus upotrijebio kao običnu priču. Evo te priče. Bogataš je sjedio za svojim stolom, a siromah pred njegovim vratima. Bogataš je obučen u skupocjenu odjeću, okićen sjajnim nakidom. On se obilato hrani i ne obraća pozornost na siromaha Lazara koji umire od gladi pred njegovim vratima. I u toj židovskoj narodnoj priči stoji da je čovjek nakon smrti otišao kroz jedan tunel čiji je kraj vodio u Abrahamovo krilo, ne u nebo, a drugi kraj završava na mjestu vječnih muka. U ovoj priči bogataš završava na mjestu muka, a siromah u nebo. Netko će reći, to je dokaz. Čekajte malo, prijatelji. Ako ovu priču shvatimo doslovno, poznajete li vi ovu priču koju Isus iznosi? Osoba koja je navodno u nebu prosjak razgovara s čovjekom koji je u paklu. Ako to shvatimo doslovno, javlja se sljedeći problem. Ova je priča samo prispodoba. Neke stvari u njoj teže shvatiti nego u prenesenom smislu. Da vas pitam, mislite li vi, gospodine kršćane, da će osoba u raju moći izravno promatrati ono što se događa u paklu? Hoćete li moći promatrati osobe i razgovarati s njima? Vjerujete li zaista u tako nešto? Vjerujete li da će taj prosjak promatrati ljude koji urle od bolova dolje u paklu? Vidite, ako to doslovno shvaćate, onda i čitavu priču trebate shvatiti doslovno. Onda je Abrahamovo krilo doista nevjerojatno veliko. Vidite, nastaje problem. Ako je to prispodoba, onda ima svoju svrhu. Isus je vrlo jasan bio. Židovi su govorili, ako si bogat, onda ti je sigurno Bog jako naklonjen. To je znak Božje ljubavi. Ako si siromašan i živiš u getu, to je znak Božje prokletstva. To znači da te Bog ne voli. Kao da je Isus rekao, jedan bogataš je sjedio za stolom i sjajno se gostio. Kraj njegovog vrata živio je siromah. Bogataš je umro i otišao u nebo. A je, to sam ja, rekli su farizeji. Da, ja sam bogat. Da, da. Idem na nebo zato što sam bogat. Siromah je umro i otišao u pakao. Svatko je otišao svojim putom. Bogataš u nebo, a siromah u pakao. Svako na svoje mjesto. Da. A ne, Isuse, to nije tako se dogodilo. Mi ne vjerujemo tako. Isus je htio pokazati da bogatstvo nije uvijek znak Božje naklonosti. On je rekao da bogatstvo nije uvijek znak Božjeg zadovoljstva. Nakon toga vodio se kraći razgovor. Bogataš je rekao, pošaljite nekog da upozori moju braću. Isus je mogao ispričati priču i na taj način, jer on ne želi naglasiti problem bogatstva i siromaštva. No on sad daje drugu poantu. Isus je vrlo pametan. On kaže, ne, nema druge prilike. To je poanta. Prispodoba je mali čavlić na koji se vješa slika kako bi se pojasnila određena pouka. On kaže, nakon smrti ne postoji druga prilika. Znači, bolje da se odlučimo za Isusa, jer nakon smrti ste zapečačeni. Vidite, Isus koristi popularnu narodnu priču. Sad dolazi glavni dio. Bogataš kaže, hej Lazare, molim te, otiđi i upozori moju braću. Isus tada kaže,
imaju Mojsija i proroke, neka njih slušaju. Ako ne slušaju Mojsija i proroke, neće vjerovati ni ako tko od mrtvih ustane. Isus je ovom prispodobom naglasio da oni koji odbacuju Bibliju neće biti osvjedočeni ni ako vide nekoga tko je ustao od mrtvih. Je li u Bibliji postojala prava osoba po imenu Lazar? Je li taj pravi Lazar umro? Je li ga Isus uskrsnuo od mrtvih? No jesu li ga Židovi prihvatili? Ne, oni su ga pokušali kamenovati. Isus je pomoću ove priče htio reći, tražite od mene da uskrsavam mrtve. Ja ću vam uskrsnuti Lazara. Dakle, Lazar je umro, on je usnuo. A Isus je rekao, ja ću vam uskrsnuti Lazari, a vi ćete ga kamenovati. Isus je upotrijebio popularnu priču kako bi naglasio određene stvari. Ali ne možemo neku priču upotrijebiti kako nama odgovara. Ne možemo je iskriviti, izmijeniti da bismo dokazali ono što želimo. Činjenice da su drevni proroci vjerovali kako je pakao zapravo totalno uništenje. Vi ćete reći, dobro pastor, dajte nam neke dokaze. Evo ih. Neka ih proguta oganj, Psalam 21. Biće uništeni u trenu, jer će biti satrti zlikovci. 37.9. Bezbožnici će propasti. Čitajte, ako možete sa mnom, poput dima će se rasplinuti. U sljedećim recima bit će zatrti. Onda kaže da će zlotvori će biti uništeni. Zlotvore će satrti, kaže. I onda u Jobu kaže, bit će sačuvani za dan suda. U Malahi, oholi zlikovci bit će kao strnjika. Oni će biti spaljeni od dana toga. Neće im ostati ni korijena, ni grančice. Bit će prah pod njihovim nogama. I za Sodomu i Gomoru Bog kaže da će ih pretvoriti u pepeo. 2 Petrova 2.6. I tada siđe vatra s neba i proguta ih u Otkrivenju 20. Što Biblija uči? Bog uništava grijeh. Bog ponovno čisti svemir. Bog svemir čini ponovno čistim. Prijatelji, ovih dana razmišljao sam o kravljem ludilu, o toj strašnoj bolesti što je zahvatila Englesku. To je stvarno strašno. Ta se bolest prenosi na ljude i uzrokuje neizlječivo oštećenje mozga. Da, rezultat je smrt. Britanska vlada, vidjeći to, rekla je, moramo nešto učiniti. Znate, Europa je odbila kupovati britansku govedinu. Njemci, Francuzi odbila su kupovati govedinu od Britanaca. Zato je britanska vlada rekla, dobro, evo što ćemo napraviti. Skupit ćemo sve te krave i uništiti ih. 5 milijuna krava u sljedećih 5 godina. To će ih koštati oko 700 milijuna dolara. Rekli su mi da su neki farmeri već počeli uništavati goveda. Zašto je trebalo uništiti sva ta goveda? Zbog toga što se bolest širi s jednog goveda na drugo. Ako ne uništite neke od njih, bolest će se proširiti na čitavo stado. Nakon toga će zaraziti ljude. Ta će bolest postati velika opasnost za čitavu Europu. Mislite li da vlada želi uništiti 5 milijuna goveda i na taj način zadužiti se za 700 milijuna dolara? Ne, oni to ne žene. Ali ako to ne učine, čitava Engleska je u opasnosti. Stanovništvo Engleske je u opasnosti. Mi ne znamo puno o kravljim ludim, ali učimo. Uništavamo krave zbog toga što ne želimo riskirati. Rekli su mi da su neki farmeri gledajući svoja stada plakali. Znali su da moraju uništiti sva ta goveda. Gledajući svemir, Bog kaže, Ezekijel 18.32, ja ne želim smrti nikoga koji umre. Bog pun tuge gleda muškarce i žene koji su se okrenuli protiv njega. Bog gleda ih. A Biblija kaže, Izaja 55.7, neka bezbožnik put svoj ostavi, a zlikovac naume svoje. Nek se vrati Gospodinu koji će mu se smilovati, Bogu našemu, jer je velikodušan u praštanju.
Jednog dana na kraju tisućgodišnjice Sotona će okupiti zle ljude i nagovoriti ih da napadnu sveti grad koji silazi na zemlju. Ta će Boži oganj progutati sve griješnike. Isus će to promatrati očima punim suza. Njegov glas drhtaće od neopisive tuge dok bude govorio: htio sam te privući da te volim, htio sam te zagrliti, želio sam živjeti s tobom kroz čitavu vječnost. Imao sam tako divne planove za tebe. Mogli smo šetati zlatnim ulicama, mogli smo zajedno šetati poljima ispunjenim zlatnim lilijevim klasjem, mogli smo zajedno brati plodove s drveta života i družiti se s anđelima. Tvoj um bi ojačao, tvoji talenti bi se umnožili, tako da bi mogao pridonositi radosti i blagostanju. Tvoji potencijali bili bi izraženi do maksimuma. A Bog će tada reći: ali ti si sve to odbacio, sve si odbacio. Njegovo je srce slomljeno i kao da čujem kako Bog plače. Mislim da čujem kako Bog plače. Kraj dolazi i Bog mora učiniti ono što samo Bog može učiniti. On mora uništiti grijeh, mora okončati svaku patnju i tugu, bol. Tada će Bog slomljenog srca poručiti cijelom svemiru: jesam li mogao učiniti išta više da ih spasim? Tada će se prignuti svako koljeno i svaki jezik će priznati: on je Gospodin. Čak će i zli priznati: Gospodine, zaista nisi mogao učiniti ništa više da bi me spasio. Izgubljen sam zato što sam tako odlučio. Ti, Bože, zaista nisi kriv. Nemojte večeras odbaciti njegovu ljubav. Nemojte mu okrenuti leđa. Zašto ne biste, dok Walter pjeva, pognuli glavu i u tišini rekli Isusu: Isuse, ja sam tvoj, predajem ti se. Zašto ne biste rekli: Isuse, predajem ti svoj život. Želim zauvijek živjeti za tebe. Zauvijek. Zauvijek. Jednog će dana svemir biti očišćen. Radost i sreća ispunit će zemlju. Sretna bića ispunjena ljubavlju uživat će u međusobnom druženju. Bog za vas ima predivne planove. Planove koje ne možete ni zamisliti. Bog za vas ima predivne zamisli kakve ne možete ni zamisliti. Bog vam sprema nezamislivu budućnost. Nemojte je odbaciti. Zašto ne biste, dok Walter pjeva, pognuli glavu i rekli: Isuse, želim ti zauvijek služiti. To serve thee too.
lights that dazzle, the tinting sounds I hear. My foes are ever near me, around me and within. But Jesus, draw thou nearer, my Master and my friend. Let's pray together. Pomolimo se zajedno. Oče, Ti si naš gospodar i prijatelj. Mi ne možemo ni zamisliti ono što nam Ti spremaš. Ti nas previše ljubiš, a da bi nas samo tako pustio. Jednog dana, Oče, nakon isteka tisućugodišnjeg razdoblja, svemir će biti čist. Grijeh će biti uništen. Griješnika će nestati. Biće uništeni i nestaće kao dim. Ali, Gospodine, mi želimo živjeti s Tobom. Želimo biti dio budućnosti koju Ti spremaš. Zato Ti večeras, onako kako znamo i umijemo, predajemo svoj život. Mi dajemo sve s naše strane. Padamo pred Tvoje noge i zahvaljujemo Ti za Tvoju ljubav. Sačuvaj nas da budemo stanovnici Tvog kraljestva. U Isusovo ime. Amen.